Dragi tragači, dobrodošli na sat prirode i društva. Za današnji rad treba će ti tvoj udžbenik, tvoja radna bilježnica i ako ih imaš nastavni listići prirode i društvo 1. Što vidiš na slikama? Promotri kamo vode koji tragovi. Kamo pčelu vode tragovi? Točno, vode ju do košnice. Košnica je njezin dom. Kamo tragovi vode pticu? Tako je, vode ju u gnijezdo. Čiji tragovi vode do kuće? Točno, čovjekovi tragovi vode do kuće. Djeco, što govori lastavica? Tako je, lastavica govori svugdje je lijepo, ali je kod kuće najljepše. Jeste li kad čuli da to netko govori? Znaš li što to znači? Gdje je tvoj dom? Dječak Andrija sa svojom obitelji živi u kući. Kuće u kojima žive obitelji zovu se obiteljske kuće. Djevojčica Ana sa svojom majkom živi u stambenoj zgradi. Stambena zgrada je velika kuća. U njoj ima puno stanova. Stanovi su na različitim katovima. Anin stan nalazi se na drugom katu. Živiš li ti u obiteljskoj kući ili u stambenoj zgradi? U kućama i stanovima nalaze se razne prostorije. Koje prostorije ima kuća na slici? Znaš li ih imenovati? Koja se prostorija nalazi lijevo od kupaonice? Tako je, to je dječja soba. A koja je prostorija desno od kupaonice? Točno, to je spavača soba. Koja se prostorija nalazi iznad podruma? Tako je, nalaze se tri prostorije. To su radna soba, dnevna soba i kuhinja. Koja je prostorija iznad kupaonice? Točno, to je tavan. Usporedi prostorije na slici s prostorijama u svojoj kući ili u svome stanu. Što je slično, a što je različito? Koje je tvoje omiljeno mjesto u domu? U domu je važno održavati red i čistoću. Promotri slike. Opiši ih. U kojim poslovima u domu djeca mogu pomagati? U kojim poslovima u domu ti sudjeluješ? Ponovimo. Ljudi imaju pravo na dom. Žive u obiteljskoj kući ili u stanu. U obiteljskoj kući živi jedna ili više obitelji. Uz obiteljsku kuću je dvorište. U stanu najčešće živi jedna obitelj. U stambenoj zgradi ili u neboderu ima mnogo stanova. Obiteljska kuća i stambena zgrada nalaze se u mjestu. Što prikazuje prva slika? Tako je, prva slika prikazuje obiteljsku kuću. Ova slika prikazuje stambenu zgradu. Zgrada u kojoj ima najviše stanova i najviše katova zove se neboder. Rekli smo da se svaka obiteljska kuća, stambena zgrada ili neboder nalaze u nekome mjestu. Znaš li kako se zove mjesto tvoga stanovanja?
Sada pažljivo poslušajte rečenice. Pored rečenica u kojima se nalazi točna tvrdnja, zaokružit ćemo riječ da. Pored rečenica u kojima se nalazi netočna tvrdnja, zaokružit ćemo riječ ne. Poslušaj prvu rečenicu. Svi ljudi stanuju u obiteljskim kućama. Je li to točno? Tako je, to nije točno. Naime, neki ljudi žive u obiteljskoj kući, neki u stambenoj zgradi, a neki u neboderu. Pored ove rečenice zaokružit ćemo riječ ne. Poslušaj drugu rečenicu. U stambenoj zgradi ima puno stanova. Je li to točno? Tako je, to je točan odgovor. Obiteljske kuće i stanovi su nečiji dom. Je li to točan odgovor? Tako je, ova rečenica je točna, pa ćemo i pored nje zaokružiti riječ da. Svaki čovjek treba dom. Je li to točno? Tako je, i to je točno, pa ćemo i pored ove rečenice zaokružiti riječ da. Bravo! Sada možete otvoriti svoj udžbenik na stranici 2.8 i stranici 2.9, znači 28. i 29. stranica tvoga udžbenika. Još jednom pažljivo promotri slike i ako znaš, pročitaj tekst u udžbeniku. Sada možeš otvoriti svoju bilježnicu iz prirode i društva. Tvoj zadatak je nacrtati dom u kojemu ti živiš. Promotri slike. Što radi djevojčica? Upamti, kada nisi u prostoriji ili kad izlaziš iz svoga doma, ugasi uređaje. Kad nismo u prostoriji, gasimo svjetlo, tako štedimo struju. Nakon što smo izašli iz našeg doma, trebamo zaključati vrata. Sada možeš riješiti zadatke u svojoj radnoj bilježnici koje se nalaze na stranici 3.8, znači 38. stranica. Kao domaću zadaću možeš riješiti stranicu 3.9, znači 39. stranicu svoje radne bilježnice. Kao dodatni zadatak možeš riješiti i ova dva nastavna listića. Oni se nalaze u tvojim nastavnim listićima Priroda i društvo 1. Stigli smo do kraja današnjeg sata. Do idućeg puta te pozdravljam. Doviđenja.